Nogometaši Dinama imaju novog trenera. Ime mu je Nikola Jurčević. Naš proslavljeni nogometaš nakon višegodišnjeg vrlo uspješne avanture u partnerskom odnosu sa Slavenom Bilićem nakon 11 godina ponovno je u solo vodama. Jurčević je nakon Zagreba, Dinama, Salzburga i Belupa, tu je vodio samostalno, bio s Bilićem jedan kompaktan dvojac u reprezentaciji, zatim u Moskovskom Lokomotivu, Bešiktašu pa West Hamu. 2018. Dinamo i Nikola Jurčević ponovno su se našli. Za mene je jedan poseban trenutak nakon toliko godina ponovo biti u Maksimiru kao trener. Naravno da zahvaljujem i klubu na povjerenju. Moram se ja osvrnuti i reći hvala i bivšem treneru koji je napravio sigurno veliki posao. Međutim, zadnja 2-3 poraza su dovela do situacije koja se sada dogodila. Svi znamo da je nogomet takav. Izuzetno sam sretan, rekao bi ono kao što je dosta i pisalo u medijima, povratak kući, za mene poseban trenutak, klub moje mladosti i onog trenutka kada je Dinamo mene zvao i pokazao svoj interes, ja više nisam imao dileme, jednostavno to je jedna situacija i prilika koja se ne propušta i koju stvarno prihvaćam sa srcem. Pa čuo sam se sa Slavenom, naravno da sam ga obavijestio onog momenta kada je ova situacija postala konkretna i totalno aktualna i Slaven je reagirao onako kako samo on može, fantastično, sa puno razumijevanja, zaželio mi je puno sreće i rekao je da bi na ovom mjestu jednostavno taj izazov prihvatio i on je u svakom slučaju, rekao bi, sretan zbog mene jer naš odnos je toliko kvalitetan i prijateljski, ali i profesionalan da on meni želi sve najbolje. Ma jasno da je Dinamo klub u kojem je uvijek letvica dignuta jako visoko. Jasno je da postoji uvijek pritisak, jasno je da su zahtjevi ne samo osvojiti prvo mjesto, nego je zahtjev, ajde, domaći trofeji, pa lijepo igrat, pa afirmirat mlade igrače, pa se plasirat minimalno u Europsku ligu, pa probat doći na proljeće i tako da ne nabrajam dalje. To su sve zahtjevi Dinama. Koliko su oni realni, vidjet ćemo, ali ja ću u principu pokušati sve da to napravim, jer sam svjestan da je klub Dinamo kao klub vrlo ambiciozan i zahtjevan,